Biti single osoba i biti osoba slobodna za novi početak u ljubavi nije ista stvar. Nedavno sam dobila komentar, pa mi muškarci smo od uvijek iskorištavali naivne žene. I vi žene ste od uvijek iskorištavale naivne muškarce i to je dio vječitog začaranog kruga. Pa što onda? Svaka osoba koja je ikada izašla iz tog začaranog kruga, uspjela je prije toga sebe vidjeti očima promatrača. Jer kad se vidiš tim očima, onda uspiješ i vidjeti svoju vrijednost, za početak vidjeti, a onda i osjetiti. I onda izlaziš iz tog začaranog kruga i dolaziš ovdje u slobodu za novi početak u ljubavi, gdje su ljudi koji žive sretne odnose ili ljudi koji su doista slobodni. Oni su i single i slobodni, jer nisu zarobljeni ovdje u ovom začaranom krugu. Dakle, ono što razlikuje ove dvije strane je to što ljudi koji nekoga ili iskorištavaju kako bi pokušali uvećati svoju vrijednost ili prešutno bivaju iskorištavani jer nisu svjesni toga kako oni imaju vrijednost, kako vrijede, ne vide to, pa bivaju u tom krugu. Dakle, ove dvije strane razlikuje samo to što jedna ne može, trenutno ne može imati i doživjeti onaj osjećaj vlastite vrijednosti. Kako sam ja osobno izašla iz toga kruga samostalno, bez ičije pomoći, to svoje iskustveno znanje koje prenosim, o njemu ću razgovarati sa 25 žena na zatvorenoj online radionici kako bi mogla sa svakom ponaosob razgovarati koja bude željela i pomoći joj da barem dio tog mog iskustva prenese u svoj život kako bi joj pomogli na njezinim izazovima. Ako želiš biti jedna od njih, ispod ti ostavljam prijavu u opisu, dođi, družit ćemo se uživo. A ako ne, razmisli o ovome. Dakle, ako si negdje ovdje u ovom začaranom krugu, bez obzira da li si strana koju netko iskorištava ili ona koja iskorištava ili ona koja je totalno pasivna i ne vrti se nego stoji na mjestu, dakle, ako stojiš dugo na mjestu, mogla bi još lakše izaći iz tog kruga i doći ovdje do svoje slobode, za novi početak u ljubavi. Sve dok si spremna učiti nove stvari, možeš pokrenuti nove početke. Ako sam mogla ja, znam da možeš i ti. I rado ću s tobom razgovarati o tome. Družimo se, vidimo se uskoro.